Zadovoljni smo koliko toliko sa rezultatom, dobro ste rekli 3-1, uzeti set baš prvaku Bosne i Hercegovine nije mala stvar, pogotovo što je Belvolej već tek drugu sezonu u Premier Ligi. Međutim, ja nisam zadovoljna sa igrom nas, mi smo mogli mnogo više pružiti, bilo je tu oscilacija i tako da je rezultat očekivan 3-1 za Brčko. Ja mogu biti iskrena i reći da mi zaslužujemo četvrto mjesto ove godine. Sudeći po ostalim ekipama, tu smo imali prijateljskih utakmica par i vidjeli smo kako stoje stvari. Tako da je realno očekivati da budemo među prve četiri ekipe.